našu priču o DNA testu. Zašto sam se odlučila napraviti ga, kako se radi, gdje sam ga napravila, troškovi itd. itd. Znači, ja sam test napravila u 11. mjesecu i odlučila sam se napraviti ga zbog toga što mi ga je preporučio moj kiropraktičar. Koliko me duže pratite, pogotovo kroz moje vlogiće, značete da imam problema sa spondilozom vratne kralježnice i u 4., 5., 6., 7. mjesecu prošla sam kroz jedno vrlo mračno razdoblje. I psihički i fizički, jednostavno je moj cjelokupni organizam bio u jednom kolapsu, ajmo tako reći. Zahvaćeni su mi 4., 5., 6. i 7. kralježak i imam cervikobrahijalni sindrom na oba dvije ruke, imam početak hernije i dok nisam vježbala, dok nisam posvećivala neko vrijeme svom tijelu, došla sam do te situacije gdje sam imala simptome pomankanja apetita, non stop mučnine, vrtoglavice, jednostavno slabost u organizmu, a da vam ne govorim bolove, pogotovo u ovom ramenu, bolove u ramenima, bolove u vratu, bolove u gornjem dijelu leđa. Sjećala sam se jako, jako loše. Možda se sjećate iz vlogića, non stop zvonjava u ušima, taj tinnitus koji nikad ne prestaje. Znači, stvarno situacija nije baš bila najljepša. I to je naravno utjecalo na mene i psihološki. To je sve, ljudi moji, povezano. Nema fizičkog bez psihičkog, nema psihičkog bez fizičkog. Znači, mi smo i psiha i tijelo. To se ne da razdvojiti. To možda moderna medicina želi razdvojiti, ali u biti to se ne može razdvojiti. To je povezano, to ide jedno s drugim. Što sam ja napravila? Napravila sam puno testova kako bih uopće utvrdila što mi je. I nakon što sam shvatila dijagnozu, uputila sam se po preporuci mog liječnika kiropraktičaru u Italiji, koji je zaista jedan čovjek koji je pun te neke energije, vidi se da je on stvoren za taj posao. Znači, ja mislim da kiropraktičar ne može biti svatko, mora imati neki dar u tim svojim rukama za kiropraktiku. Eto, i mora baš živjeti i voliti taj posao koji radi. I ovaj čovjek ga stvarno živi taj svoj posao, radi taj svoj posao, voli taj svoj posao i stvarno mogu samo najbolje stvari reći za njega. Znači, sa punim povjerenjem sam se predala u njegove ruke, namjestio mi je sve kosti koje su se trebale namjestiti, puno toga mi je ispričao i o njegovom radu, o kiropraktici. Mi smo kombinirali kiropraktiku uz osobne vježbe, vježbe koje su osmislili meni osobna trenerica, znači baš za taj moj problem, zbog toga što mi je i sam objasnio da ukoliko on meni namjesti te moje kosti i ja ne radim na svom tijelu, za dva dana opet će se to vratiti u prvobitan položaj zbog jednostavno načina života, nepravilnog držanja itd. itd. Nevježbanja. Vježbanje je toliko bitno da puno ljudi to u biti ne shvaća koliko je bitno vježbanje i rad na vlastitom tijelu. Znači, ja sam kiropraktiku i vježbe koje je radio kiropraktičar sa mnom, znači on je doslovno vježbao moje tijelo, kombinirala uz te vježbice koje sam sama radila po programu koji mi je osmislila osobna trenerica i zadnji, to je četvrti mjesec fizikalne terapije, još dok sam bila u Italiji, znači prije ove neke selidbe u Hrvatsku, radila sam grupne vježbe, u grupi nas je bilo od dvoje do četvero, ovisi kako kada, i stvarno mogu reći da mi se tada situacija zaista popravila. Ali eto, tako smo moj kiropraktičar i ja pričali o tome da li bih možda trebala koristiti neke dodatke prehrani kako bi pomogla svojim kostima, hrskavici. Jednostavno ta spondiloza ne napreduje i na tu temu dodataka prehrani on je meni počeo pričati o DNA testu i o tome zbog čega je bitan DNA test. Zbog toga kad vi napravite taj test, vi točno vidite koje gene vi imate u vašem organizmu, da imate predispoziciju za recimo neki tip bolesti. I što se tiče hrane, isto jako puno toga vam objašnjava koju hranu biste trebali preferirati, koju hranu biste trebali izbjegavati, što povoljno utječe na vaš organizam, što nepovoljno utječe na vaš organizam.
I na osnovu toga čak vam i sugeriraju koje dodatke prehrani biste vi trebali koristiti, točno koliko vitamina i minerala dnevno. Sve to na osnovu vašeg tog DNA testa. Upravo to mi je pokušao objasniti kiropraktičar. Vi možete uzeti neke dodatke prehrane, ali onako na pamet, jer u biti ne znate što vaš organizam treba, u kojoj količini, što trebate preferirati, što trebate izbjegavati. Taj test je vrlo jednostavan test, zbog toga sam ga se ja i odlučila napraviti. Da je nešto kompliciranije ili invazivnije, ne bi mene tako lako nitko nagovorio na taj test. Znači, doslovno vam se onako štapićem, kao štapić za uši, recimo to tako, prođe po jeziku i po ustima sa unutarnje strane. Sluznica, znači, pokupi vam taj vaš genetski materijal i pošalju ga na analizu, mislim u Bolonju ili Padovu čini mi se. Čekate nekih 2 tjedna na rezultate i nakon toga vam rezultati dođu putem interneta, imate svoj profil, logirate se, vidite sve rezultate vrlo, vrlo detaljno i naravno to poslije možete isprintati, downloadati, što god želite, tako da imate. Znači, to je jedan test koji se radi jedanput u životu i to je za vašu osobnu referencu da znate što trebate izbjegavati, što trebate preferirati, jednostavno neka smjernica, ajmo mi to tako reći. Postoje 2 tipa testa, taj jedan koji je onako bazni test, ali koji isto sadržava užasno puno podataka, znači nekih 40 stranica vam ispišu od prehrane, vitamina i minerala koji vam trebaju, sve moguće hrane koju bi trebali preferirati, koju bi trebali izbjegavati, do predispozicija prema nekim bolestima kardiovaskularnim, reumatskim, dijabetesu itd. do sporta, čak i predispozicije za sport. Znači, stvarno jako, jako detaljni test. I postoji još jedan koji, ja ne znam, meni je rekao kiropraktičar da je on uzeo taj super, super detaljni za sebe, ja ne znam šta, on valjda onako baš na 100 stranica praktički bude, ali meni on preporučio taj bazni zbog toga što je i jeftini, recimo to tako. Ti testovi nisu jeftini, znači taj test baze košta 230 eura, dok ovaj drugi, ja mislim da košta nešto više od 300 eura, otprilike. Što se samog troška tiče, ne znam da li je jeftini u drugim zemljama, u Italiji se eto tako negdje kreću cijene, ja sam ga radila, zove se Vita e DNA. I mogu vam reći da što se toga tiče, moj kiropraktičar, jedan čovjek koji je evo i sam je rekao, znači meni je bitno da su moji klijenti sretni, da su zdravi, da ja njima pomognem. On je jedan izuzetno u biti bogat ono čovjek, mislim, ne samo duhovno nego i materijalno. Evo, on mi je u biti platio taj test, time da sam ja njemu naravno vratila taj novac, ali nije njemu bilo niti do novaca. Rekao je, plati mi kad god budeš mogla, plati mi u ratama kako god hoćeš. Imao je toliko povjerenja u mene, ima povjerenje i u druge ljude. On vam je jedan tip čovjeka koji kaže, ako ste mene prevarili, niste mene prevarili, prevarili ste samog sebe. On u smislu, ne možete poslije meni pogledati u oči, šta vam je to trebalo. Znači, eto, jedan takav čovjek kojeg se rijetko može naći, koji zaista gleda za dobrobit pacijenata i on će mi definitivno nekako nedostajati ovdje u Hrvatskoj, jer puno mi je pomogao, mogu reći da mi je zaista puno pomogao. U njegovoj toj ordinaciji napravila sam taj test, traje vam doslovno 1 minutu, on je onako prošao s tim štapićem po jeziku, po mojoj sluznici, poslao na analizu i nakon 2 tjedna meni su stigli rezultati. Rekla sam, znači, trošak je nekih 230 eura i vrlo, vrlo detaljno je opisano sve u vezi, recimo, tih nekih gena koji su mi pronađeni i na što oni mogu utjecati i što ja trebam, recimo, preferirati, što trebam izbjegavati. Ja sam bila jako, jako uzbuđena kad su rezultati stigli. Ja ću vam pokazati taj test, još više ću o njemu pričati možda u idućem videu. Ako imate neka pitanja, obavezno mi ih ostavite, tako da ću detaljnije onda o tome pričati u idućem videu.
ali za sad vam mogu reći da prva stvar koja me onako iznenadila jest da imam gen za celijakiju. Što to znači? To znači ne da ja bolem od celijakije, nego da imam predispoziciju za razviti tu bolest. S tim povezano, naravno, mi se sugerira da preferiram određeni tip hrane i da možda smanjim ili izbjegavam određeni tip hrane koji bi možda mogao potaknuti taj gen da se aktivira, celijakiju. Da li će jedan gen aktivirati tu bolest ili neće, o tome bi se dalo raspravljati i raspravljati, znači ovisi o jako puno toga. Ovisi o vašem imunitetu, ovisi o vašem načinu prehrane, ovisi o stilu života kojeg vodite, znači o ambientalnim nekim okolnostima i u nečemu što se događa unutar vas. Znači, ja taj gen nosim, moguće da će se aktivirati, moguće da se nikad neće aktivirati. Ali dobro je znati da su to možda neke namirnice koje bi trebala izbjegavati. Ne sad držati gluten free dijetu kao osobe koje boluju od celijakije, nego samo možda preferirati određen tip ishrane. Isto tako daju vam savjete ukoliko imate određene probavne poteškoće ili simptome, da se obratite vašem liječniku i čak vam i daju popis tih nekih dodataka prehrani koje biste mogli integrirati u vaš svakodnevni život, baš da izbjegnete te probleme. Druga stvar koja je mene onako frapirala je, ali to sam nekako i pretpostavljala, jer eto, baš se moralo desiti da stvar koju inače preferiram cijeli svoj život i koju svakodnevno jedem, da bi trebala izbjegavati. To znači sve mliječne proizvode, znači oni su meni doslovno našli intoleranciju na laktozu. I sad to nije nešto što bi se moglo aktivirati, nego baš je. Znači ja laktozu ne toleriram, intolerantna sam prema laktozi, trebala bi izbjegavati u biti sve, osim ponekad si mogu priuštiti jogurt, a ja sam, ljudi moji, odrasla na jogurtu, ja još dan danas sa 40 godina svaki dan za doručak jedem jogurt, eto vam. Dobro, mlijeko nisam nikad baš jako voljela, ali jogurt, sireve, mliječne namaze, znači sve što ima laktozu, eto, ja sam tu prva, a to bi trebala izbjegavati. Znači, smijem si dopustiti jogurt povremeno i povremeno si mogu dopustiti parmezan, fetu, sir i rikotu, znači onaj svježi tip sira. I to samo povremeno, znači. Što sam ja napravila? Naravno, nisam promijenila svoju dijetu od danas do sutra ovako, nego onako polagano pokušavam limitirati te neke proizvode i namirnice i nekako ih nadomjestiti nečim drugim što, recimo, volim. Nije lako od danas do sutra onako kompletno promijeniti način ishrane. Što se doručka i jogurta tiče, s kojim sam uvijek započinjala dan, sada sam si kupila i, recimo, bademovo, kokosovo, rižino mlijeko, mi se preporuča. Tako da, recimo, 3 ili 4 dana tjedno ću započeti doručak sa, recimo, pahuljicama i tim kokosovim, bademovim ili rižinim mlijekom, a recimo 2 puta do 3 puta tjedno ću započeti s jogurtom. Eto, na taj način sam si nekako izbalansirala taj doručak, a poslije vidjet ćemo. I sir mora malo reducirati ovo ono, ali bitno je znati te neke stvari i unositi te promjene, pa vidjeti onda da li će vam se organizam bolje osjećati. Imam predispoziciju za dijabetes tipa 2 i to sam i sama bila svjesna, jer nekako moj deda je u starim godinama bolovao od dijabetesa, ništa onako strašno, ali imao je malo povišen šećer, moja mama se s tim isto malo bori sad u starim godinama, a ja, kad god sam vadila krv, uvijek sam imala lagano povišen šećer. Znači, ako je granica, recimo, 92, ja bi imala 94. Ako je granica 100, ja bi imala 104. Znači, uvijek bi bio onako malo iznad granice i u trudnoći sam muku mučila doslovno da ga reguliram. Jako sam se pridržavala te zdrave ishrane, eliminirala sam sve što bi moglo potaknuti taj razvoj dijabetesa, jer je trudnoća to neko delikatno razdoblje. Tako da, s tim sam se dosta mučila u trudnoći, ako nisam nikad radila onaj glukotest ili kako se već zove, ali bila sam svjesna toga da moram pripaziti na to. I to se evo sad potvrdilo i u DNA testu. Što se ostale hrane tiče i svega toga, ja vam mogu
više o tome pričati u idućem videu, da sa vama podijelim još te neke rezultate i pokazati vam i test da vidite kako to izgleda. Znači, cijeli jedan fascikl sam isprintala. Mogu vam samo reći za kraj, onako da zaključimo, da sam zaista sretna da sam napravila taj test, jer vjerujem da sam napravila nešto onako dobro i pozitivno za samu sebe, za svoj organizam. Vrlo je bitno nekako upoznati sebe, raditi na sebi, na svom imunitetu, kako biste se bolje osjećali u svom tijelu i psihički i fizički. Naša moderna medicina vam za bilo koji problem koji imate nudi lijekove koji u puno slučajeva stvaraju i ovisnost, a vaši liječnici vam o tome niti ne pričaju, znači šute. Evo, doslovno za ovaj moj problem sa kralježnicom i sa spondilozom, moj liječnik je mene uvjeravao da postoji jedan savršen lijek za mene koji će jako dobro djelovati u smislu da neću više osjećati bol, ali liječnik mi nije rekao da taj lijek u biti stvara ovisnost. I ako se želim odviknuti od tog lijeka, da će poslije biti teško. Nije mi rekao da je taj lijek u Australiji doslovno zabranjen praktički, zbog toga što su ljudi razvili depresiju, suicidalne misli. Nije mi rekao da taj lijek neće popraviti stanje moje kralježnice, nego će samo zamaskirati bol, dok će moja kralježnica i dalje propadati. Razumijete što mislim? Znači, dok evo kiropraktičar me poticao na to i da potrpim bol, da vježbam, da budem uporna, da upoznam svoje tijelo, da idem u tom smjeru nekom prirodnom, moj liječnik je meni nudio jedan lijek koji se u biti koristi za epileptičare. Ja razumijem da ljudi koji imaju epilepsiju imaju velik problem i da im ta moderna medicina jako pomaže, znači taj lijek je osmišljen za njih, za taj njihov problem. Ali problem koji se događa je da liječnici opće prakse masovno prepisuju taj lijek ljudima koji nemaju epilepsiju samo zbog toga što taj lijek na neki način opušta živce, na taj način da ne osjećate više bol. To mene zabrinjava. Evo, da ja nisam preispitivala svog liječnika, da ja nisam pitala recimo svoju mamu koja je hvala Bogu liječnica o tom lijeku, što ona misli, da ja nisam malo pogledala na internetu neka svjedočanstva o tom lijeku, da sam ja slijepo vjerovala onom što je moj liječnik opće prakse meni preporučio, ja bi danas vjerojatno bila u puno lošem stanju i psihički i fizički. Možda ne bih osjećala tu bol, ali kakve posljedice ima taj lijek kojeg morate koristiti? On je meni čak počeo pričati o nekih 6 tableta dnevno koje postepeno još povećavate dozu i rekao je, ukoliko vas boli glava, ukoliko imate mučnine, to je sve normalno na početku, morate ići dalje. Znači, morate i to trpiti da bi došli do čega? Do neke ovisnosti. Razumijete što mene boli? Što se ljude na neki način truje? Isto da ih se uputi na neki drugi put. Evo ljudi, toliko od mene o mom DNA testu i o ovom cjelokupnom iskustvu. Ukoliko sam propustila nešto reći, a imate pitanje za mene, obavezno mi ga postavite dolje u komentaru, pa ću vam ili odmah odgovoriti ili snimiti zasebni video na ovu temu. Sada vas puno pozdravljam, pozivam da se pretplatite na moj kanal i vidimo se uskoro u idućem videu. Bok!